Lijep pozdrav, dragi gledatelji i gledateljice. U današnjoj emisiji govorimo o integriranom prijevozu putnika. To je sustav regionalnog i gradsko-prigradskog, odnosno lokalnog javnog prijevoza putnika, u kojem su sve linije i sva vozila javnog prijevoza objedinjeni u zajednički sustav prijevoza putnika u određenoj regiji. Vozni redovi između prometnih modova i linija u sustavu usklađeni su te omogućuju brz nastavak putovanja nakon presjedanja, a to ujedno omogućava da se bilo direktnom linijom ili uz nekoliko presjedanja svaki dio regije može dosegnuti veliki broj puta u danu. Ovo omogućava veliku dostupnost naselja i drugih važnih sadržaja u čitavoj regiji. U tom sustavu za sve linije javnog prijevoza, dakle vlakove, autobuse, tramvaje, brodove, vrijede jedinstvene, zajedničke karte na području cijele regije. Sustav se temelji na razvijenim sustavima javnog prijevoza koje koriste razvijene zemlje Europske unije i svijeta. O javnom prijevozu putnika u današnjoj emisiji razgovaramo s našim gostom. To je inženjer održive mobilnosti i logistike, magistar Ante Klečina, predavač na Sveučilištu Sjever na odjelu logistike i održive mobilnosti. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala. Koje bi bile prednosti javnog prijevoza putnika u odnosu na prijevoz automobilom? To su prvenstveno ekonomske prednosti, odnosno prednosti za ekonomiju, to su prednosti za ekologiju, to su prednosti za sigurnost i to su prednosti vezano za općenito društveni život ljudi. Znači, kad javni prijevoz dobro funkcionira u nekom prostoru, onda općenito su i prihodi veći, mogućnosti putovanja su veće, čitava ekonomija funkcionira bolje. Javni prijevoz znatno manje zagađuje okoliš, znatno je sigurniji od individualnog prijevoza i omogućava puno više putovanja i socijalnih kontakata, zbog toga oni imaju svoje društveno opravdanje. Je li opravdano sufinancirati javni prijevoz putnika? Pa ako gledamo sve ovo što sam malo prije nabrojio, da, je. Zbog toga jer čitave stvari u ekonomiji generalno inače funkcioniraju u lancima, stvari su povezane. Javni prijevoz možda nema izravnu fizibilnost, ali kada pogledamo koje sve pozitivne efekte nosi za društvo, onda ga itekako se isplati sufinancirati. Ono što je jako važno za napomenuti je da ako gledamo ulaganja u javni prijevoz u infrastrukturu i ako gledamo ulaganja u samo sufinanciranje ovoga operacija, to se otprilike kroz ekonomiju vrati 4 do 5 puta, što nije moguće postići kada mobilnost počiva samo na automobilu. Koje su ključne stavke u uspostavi sustava integriranog prijevoza putnika koje omogućuju dostupnost i kvalitetu putovanja? Prvenstveno treba sustave složiti da funkcioniraju dobro prema korisnicima. Znači, treba dobro isplanirati mrežu, treba je dobro schematski prikazati da putnici mogu dobiti osjećaj kako najlakše i bez nekih elektroničkih naprava isplanirati putovanje. Mora im biti jasno gdje mogu ući u sustav javnog prijevoza, gdje trebaju presjesti ako je potreba presjedanja negdje na putovanju i gdje trebaju izaći. Naravno, to je bitno odraditi u nekom vremenu, mora imati precizan vozni red, ako postoji integrirani takni vozni red, odnosno to je vozni red koji se učestalo ponavlja i sve se veze u čvorovima ponavljaju. Na taj način imamo sustav koji nudi dostupnost čitave regije cijeli dan. Mislim da je to možda najvažnija stavka da sustav dobro funkcionira. Naravno, iza toga su legislativne pretpostavke, infrastrukturne pretpostavke koje to sve moraju pratiti. Kako izgleda sustav prijevoznih karata u integriranom prijevozu putnika? Je li takav prijevoz skup za građane? Takav prijevoz ne bi smio biti skupi ako se dobro isplanira nešto što se zove portfelj prijevoznih karata, odnosno set prijevoznih karata koje se u sustavu mogu koristiti, takva putovanja nikako ne bi trebala biti skupa. Nikada ne treba uspoređivati samo pojedinačnu kartu i pojedinačno putovanje. U mnogim sustavima u svijetu može nam se činiti da jedno putovanje možda je financijski malo zahtjevno. Ali recimo vi imate situaciju da već za iznose 10 do 15 pojedinačnih karata u mnogim sustavima možete kupiti mjesečnu kartu. I na taj način možete znatno jeftinije čitave dane putovati sa takvim sustavima. Znači, postoje još i dnevne karte, tjedne karte, mjesečne karte, cilje godišnje ako treba, cilje korisnike privući u sustav sa sezonskim kartama da oni mogu dugoročno ovoga kvalitetno koristiti javni prijevoz. U tim slučajevima te stvari nikada nisu jako financijski zahtjevne. Mnogim obiteljima puno jednostavnije imati setove mjesečnih ili godišnjih karata nego imati dva ili tri automobila kod kuće.
Znači li to da kvalitetni sustav integriranog prijevoza putnika može pružiti dostupnost svih mjesta u županiji svakome stanovniku i to tijekom cijeloga dana? Pa ako pogledamo ove stvari koje smo sad tumačili o mrežama, o dobrom planiranju sustava za korisnike, o dobrom prikazu mogućnosti putovanja kroz sustav, možda nekim drugim pratećim elementima kako planirati sustav poput, ne znam, aplikacija, web stranice gdje se mogu naći sve informacije. Ako pogledamo ovaj financijski dio, svakako da. Možete li to još dodatno potkrijepiti primjerima? Da, postoji jako veliki broj primjera integriranog prijevoza putnika u svijetu. Znači, većina zemalja Europske unije koristi takve sustave, po regijama su oni organizirani. Cijene putovanja stvarno nisu velike. Recimo, zanimljivo je da vi recimo u nekim sustavima možda imate jedno putovanje dnevno u cijeni, ne znam, možda 2 eura za jedno putovanje u nekoj zoni, ali već za 3 ili 4 eura možete kupiti dnevnu kartu ili, ne znam, u tom okviru kupiti, ne znam, za 50 eura mjesečnu kartu s kojom možete putovati u regijama kao što su Tirol u Austriji ili Štajerska u Austriji ili neke regije slične veličine poput Južnomoravske regije u Češkoj i tako dalje. Plus ovo sve što je sustav dobro mrežno isplaniran, da postoji integrirani taktni vozni red, gdje su vozni redovi podešeni da je lako presjesti između vlaka i autobusa, tada stvarno možete taj sustav koristiti cijeli dan, povoljno i stvarno možete vratiti ekonomiji i društvu sve ono što im treba da uspješno funkcioniraju. I u manjim regijama, i u većim regijama, suburbanim dijelovima, ruralnim dijelovima koji su onda dobro povezani sa urbanim dijelovima i svi zajedno funkcioniraju kao jedna kvalitetna regija. Postoje li primjeri integriranog prijevoza putnika koji bi se mogli primijeniti u Hrvatskoj? Jeste li radili neka istraživanja? Jesmo, ima zanimljivih primjera. Znači, oni nažalost ne funkcioniraju u praksi, ali smo razrađivali neke stvari teorijski po metodologiji koja se inače primjenjuje u razvijenom svijetu, koja je priznata da takvi sustavi mogu funkcionirati. I onda smo napravili određene mape javnog prijevoza, recimo za područje, kao prijedlog za područje grada Varaždina, za područje Lepoglave, za područje sjeverne željeznice, odnosno željeznice na području sjeverne Hrvatske, i to se sve zajedno može uvezati u jedan takav sustav. Za primjer, evo recimo, na području Lepoglave odredili smo set linija i svakoj autobusnoj liniji dodijelili smo jedan broj. Ona ima svoju stalnu rutu, prolazi svoja stalna stajališta i sve se linije susreću na centralnom mjestu u željezničkom kolodvoru. Znači, na kolodvoru koji je ujedno i autobusni i željeznički terminal. I onda se linije sa različitih krajeva susretnu do željezničke linije, tada svi putnici mogu presjesti između svih linija autobusa, pa nastaviti putovanje ili presjesti na željezničku liniju i nastaviti putovanje dalje željezničkom linijom. Naprimjer, pričali smo tamo prije kako bi sustav, odnosno kako bi mreža trebala funkcionirati, da putnik mora znati gdje će ući u vozilo javnog prijevoza, gdje će presjesti i gdje će otići dalje, odnosno gdje će izaći van, pardon. I onda recimo sa linijom 2 koja je na području Lepoglave iz Kameničkog Podgorja se može doći do željezničkog Lepoglavskog kolodvora. Tu se recimo na primjer može presjesti na liniju 5 i s linijom 5 može se doći na primjer do Čure. Ili se može presjesti na vlak koji smo ovdje označili sa linijom S3, koja je lokalna linija koja bi trebala funkcionirati na području sjeverne Hrvatske zajedno s još nekoliko linija. I onda se može s tom linijom doputovati recimo do željezničkog kolodvora u Varaždinu, gdje se može recimo presjesti na neku od linija. Evo ovdje primjer. Gdje se može presjesti na neku od linija i onda recimo doputovati do Sveučilišta Sjever ili doputovati do Kapucinskog trga ili doputovati do neke druge točke koja se nalazi negdje na obodu grada. Na području grada predvidjeli smo negdje 50 mogućih stajališta. To su znači dva primjera, odnosno dva prostora koja se mogu tako povezati. A na sličan način, dodavanjem lokalnih mreža zajedno sa željezničkom mrežom, može se čitava regija povezati. Ključ je naime u harmonizaciji voznog reda, odnosno da je vozni red u taktu, da su pravilni polasci svako nekoliko, znači svakih 30 minuta ili svakih 60 minuta i da postoje terminalni ili čvorovi gdje se sva vozila u tim vremenima susretnu i moguće je presjesti sa svake linije na svaku liniju. Na taj način vi možete na svaki krak sustava putovati, možete presjedati jedanput, dvaput, ovisno o tome što vaše putovanje zahtjeva i na taj način dobivamo potpunu dostupnost. To znači da bi mi iz bilo koje točke, recimo u gradu Varaždinu, sa takvim sustavom kombinirajući željeznicu mogli doći na bilo koju točku kombinirajući autobus na širem području Lepoglave. To je smisao integracije sustava i tim smo se primjerima bavili i razrađivali. Jer na isti način, na istom principu funkcioniraju u razvijenom svijetu. Mi smo malo
problematični možda sa nekim dijelovima infrastrukture, no već sad postoji mnogi dijelovi infrastrukture i željeznica takva kakva je, mogla bi se većim dijelom iskoristiti već sada za takvo funkcioniranje organizacijski. Naravno, to nas obvezuje ipak da moramo i dalje infrastrukturno ulagati, unapređivati, povećavati kapacitete. Ciljevi Europske unije su da do 2050. 50% putovanja bude javnim prijevozom. Sa ovom infrastrukturom koju sad imamo, to ne možemo učiniti. Ali već ako smo i privukli 10% putnika sa automobila, to već možda možemo i u postojećim okvirima raditi, pa ćemo postepeno sustav unapređivati organizacijski, infrastrukturno, ruku pod ruku. Na taj način možemo za 20-30 godina stvoriti sustave koje možda stvarno mogu stići ciljeve Europske unije. Gdje se sve u svijetu primjenjuje ovaj sustav integriranog prijevoza i kakvi su efekti njegove primjene? Pa evo, malo prije smo brojne prednosti napomenuli, ali to su, kao što sam rekao, brojne zemlje Europske unije. Mi smo jedna od rijetkih zemalja Europske unije gdje pravih integriranih sustava još uvijek nema, ali evo, borimo se da ih uvedemo. To postoji, znači, u Aziji, u jako puno zemalja, u hrpi metropolitanskih regija, ne znam, evo, u Kini, u Sjevernoj Americi, Južnoj Americi, u Australiji, Japanu i tako dalje. Znači, na jako puno mjesta, barem 100-tinjak zemalja svijeta ima neke oblike integriranih sustava, da li samo u metro regijama ili možda u čitavim zemljama. Jako dobar primjer, recimo, Republika Austrija, koja na području čitave Republike Austrije ima integrirani sustav, znači svaka pokrajina ima svoj sustav, postoji zajedničke karte za putovanje kroz cijelu regiju. Slična je situacija recimo u Češkoj, Njemačkoj, Sjevernoj Italiji itd. Ima jako zanimljive primjere po svijetu. Pa nadam se da će se ti pozitivni primjeri preslikati i na Hrvatsku. Radimo, borimo se, trudimo se, desiminiramo informacije i nadamo se da ćemo uspjeti. Hvala. Hvala vam lijepa na razgovor. Hvala vama. Zamislite da u vašem kraju postoji sustav javnog prijevoza gdje s jednom prijevoznom kartom možete koristiti i vlak i autobus, da su vozni redovi vlakova i autobusa harmonizirani, te je moguće lako presjedati, da je prijevoz financijski povoljan, da su polasci i dolasci u sustavu svakih sat vremena, od ranoga jutra pa sve do ponoći. Što bi to značilo za vaš kraj? Pogledajmo što kažu građani u anketi koju smo snimili na Lepoglavskom području. Velika prednost. U današnje vrijeme kad javni prijevoz je takav kakav je, da mnogi ljudi, pogotovo iz Lepoglave, ne mogu se maknuti doslovce iz centra ako trebaju bilo koji dio grada otići, s obzirom da mora čekati ili nekoga moliti da svojim osobnim automobilom vozi ili čekati neki prijevoz, pitanje sata i vremena puno bi značilo. Pa mislim da pogotovo za mlade ljude je to dobro. Ja bih čak i produžio nakon ponoći, s obzirom da ima ugostiteljske ponude. I zašto bi ljudi vozili u nekakvom opijenom stanju? Omogućilo bi puno lakše putovanje ljudima s posla i na posao. Također bi omogućilo ljudima iz okolice da putuju Lepoglavu na posao, kao i Lepoglavčanima da idu ostale gradove raditi. To bi za naš kraj značilo veću mobilnost građana od točke A do točke B. Više bi se definitivno putovalo iz jednog kraja do drugog i mislim da bi to bila definitivno dobra ideja za razvoj našeg grada. Mislim da se rodila jedna interesantna ideja i da bi to doprinjelo razvitku ovog kraja, da bi potaklo građanstvo na više putovanja, normalno uz manje troškove što se tiče javnog prevoza i tako. To je bilo super jer bi se moglo prije stići na neko mjesto jer bi bila bolja povezanost autobusa, vlaka i svega. Mislim da bi značilo puno s obzirom da sad nemate mogućnost otići Višnjica, Kamenica kad vam se prohtije. U biti mislim da su linije vrlo rijetke i vjerojatno za stanovnike starije životne dobi i za djecu bi to značilo puno jer bi bili puno bolje povezani i mogli bi evo iskoristiti možda neke pogodnosti koje ti krajevi nude, a jednostavno sad to nije moguće jer nema nekakvog prijevoza niti povezanosti sa tim područjima na području grada Lepoglave. Pa u mojem životu bi to omogućilo, znači, brže putovanje, jeftinije putovanje, izbjegle bi se gužve i takve neke stvari vezano za sam prijevoz.
moglo bi mi pridoneti jedino u nekoj uštedi, da ne bi morao trošiti najavni prevoz svoj, osobne trošenje automobila i tako, nego i mogu koristiti onda taj međugradski linije, jel? Pa moglo bi jednostavnije doći do nekih mjesta. Pa s obzirom da putem svakodnevno na posao Lepoglavu, značajno bi mi olakšalo putovanje i smanjilo troškove. Inicijalni ste začetnik projekta Integrirani prijevoz putnika na području grada Lepoglave i općine Bednja. Što bi realizacija tog projekta značila za vaš kraj? Da, zaista sa zadovoljstvom mogu reći da sam inicijator tog projekta integriranog prijevoza za grad Lepoglavu, jer sam u njemu prepoznao veliki potencijal za razvoj grada Lepoglave. Posebno bih istaknuo tri razloga za to. Prvo je što grad ima veoma bogatu povijesnu kulturnu tradiciju i prošlost. Na temelju planiramo i našu budućnost i razvoj. A to će omogućiti preko razvoja turizma da mnogi naši dragi gosti i posjetitelji mogu doći u naš grad. Drugo, razvoj industrije. Također da naši gospodarstvenici putem takvog prijevoza i takve mogućnosti imaju bolji pristup tržištu, a naravno i dobavu sirovine. A treći je ono što je također bitno, a to je da naši građani mogu koristiti sadržaje oni koji su im trebali, a to je prije svega da imaju koristi u zdravstvu, u obrazovanju i zadovoljavanju ostalih društvenih potreba kao na primjer sport i kultura. U nastavku emisije s nama je gospodin Damjan Županić, student Sveučilišta Sjever, odjela održive mobilnosti i logistika i direktor TKIC-a. TKIC je turistički i kulturno-informativni centar, odnosno tvrtka koja se bavi prijavama i provedbom EU projekata za grad Lepoglavu. Dobar dan i vama, dobrodošli. Dobar dan i hvala lijepo na pozivu. Na početku ja vas lijepo molim za komentar izjava vaših sugrađana u ovoj anketi koju smo vidjeli. Pa prvo moram pozdraviti ovaj cjelokupni projekt jer je uistinu jedna stvar koja bi toliko dobro došla mojem kraju, obzirom ajde da radimo taj razvojni dio, tu razvojnu komponentu grada Lepoglave. Kontaktirali smo, to jest anketirali smo naše sugrađane gdje su oni pozitivno, barem po mojem mišljenju, odgovorili upravo na cjelokupno predstavljanje projekta. Naime, pokušali smo napraviti tu anketu na način da anketiramo osobe i mlađe, srednje i kasnije životne dobi. Malo me tu možda i pozitivno iznenadil komentar starije populacije gdje se njima i taj prijevoz upravo dopao. Evo, to je, ja se nadam, jedan put, jedan dobar pravac u kojem grad Lepoglava ide i vrlo mi je drago što smo mi dio tog cjelokupnog sustava koji ćemo provesti, duboko se nadam, u realizaciju. Koja bi bila vaša uloga pri uspostavi integriranog prijevoza putnika na lepoglavskom području? Pa ja se nadam da ćemo mi imati mogućnost da mi istražimo cjelokupno područje, vrlo dobro poznamo navike našeg stanovništva, dugi niz godina radimo na razvoju grada Lepoglave, da li je to gospodarski, da li je društveni, da li je to komunalni dio. Dakle, imamo iskustva apsolutno u svim sferama i upravo to naše znanje želimo ponuditi našim partnerima da taj projekt može biti u Lepoglavi i pozitivan. Nadalje, teren poznajemo u suradnji sa Sveučilištem Sjever. Ja se duboko nadam da ćemo onda i uspjeti u tome. Kakve mogućnosti ovaj sustav pruža za Lepoglavski kraj? Način na koji smo to mi upisali svojim sugrađanima je sljedeći. Dakle, jedna varijanta je da ljudi iz Lepoglavskog područja idu recimo prema većim gradovima tipa Varaždina. Drugi pak je smjer iz većih gradova u naše manje mjesto. Zašto? Dosta ljudi radi u jednom i u drugom smjeru. Ljudi žele tu mobilnost. Trenutno je ta mobilnost njihovim osobnim autima, što za neke nije baš najbolje ekonomsko rješenje. Stoga, evo, ja se nadam da onaj dio što smo sad samo malo pokazali će imati veliku primjenu u budućnosti. Što sam grad može učiniti da bi se uspostavio sustav integriranog prijevoza putnika? Pa grad je po meni u stvari nositelj tog cjelokupnog projekta. Dakle, grad bi trebao financirati i prijevozna sredstva. Recimo, imamo nekakvu ideju da bi naše društvo moglo obavljati tu funkciju samog prijevoza, cjelokupnu logistiku da se prebaci na grad. Znači, grad ima tu nekakvu snagu, volju i želju da on surađuje sa nekim dodatnim institucijama, da upravo ta vrsta prijevoza što prije se može ovoga realizirati.
Nadam se da će tako i biti. Ja isto i eto, hvala lijepa na pozivu još jednom. Hvala vama na gostovanju. I na kraju, recimo i to da je integrirani prijevoz putnika sustav koji omogućava kvalitetno kombiniranje svih modova prijevoza, a to omogućuje dostupnost svih prostora u nekoj regiji. Regije u kojima je razvijen integrirani prijevoz putnika omogućavaju bolji ekonomski i demografski razvitak u odnosu na prostore gdje postoji samo dostupnost automobilom. Korištenje javnog prijevoza višestruko smanjuje štetne emisije u okoliš. Višestruko povećava sigurnost prometnog sustava i omogućava veću socijalnu uključenost svih kategorija stanovništva. Vidjeli smo i čuli da je integrirani prijevoz putnika ekonomski efikasno, ekološki prihvatljivo, energetski štedljivo, sigurno i socijalno uključivo rješenje za prometno povezivanje regija na održiv način, te je razvoj moguće financirati sredstvima Europske unije. Nadam se da će tako i biti. Hvala vam na pozornosti i lijep pozdrav do iduće emisije.